Hello everybody. So I have decided I'm going to continue to this challenge on my native language, Croatian. But I'm committed and I promise I'm gonna add subtitles to it. I already found how, but I just need some time to be able to do it. So somewhere in the future it's gonna be done for sure. Hola ekipo. Koji lijepi dan. Ne znam da... Dobro, ova mala bukica tamo ne paše uz nedeljno predivno jutro. Ali nema veze, pogledaj i ovo sve ostalo. Ako ne marimo ove lude radnike, pogledaj taj mir, spokojstvo. Predivno. I sončeco je tu. Malo ovih zapršivača, ne. Sve to ide zapravo svima nam u korist. Malo teže istina za spoznat. Tu neki ljudi pecaju. Ima toliko riba. Wow. Baš je bistro more danas. Želja mi je isto kupiti štap za pecanje, pa malo krenuti u pecanje jedan dan. Gledaj kako sam se složio moju radno mjesto za ovaj video. Bio sam malo blesav pa sam si danas rezervirao 1 sat. Kao tek sam počinio raditi i nije bilo termina. Onda sam vidio u nedjelju kao hajde bar ovaj 1 sat da odem odraditi, što je onak totalno blesavo. Jer mi pol sata treba do Rijeke, pol nazad, 1 sat sam na putu, 1 nazad, 1 tam radim. Nema smisla, a gledati ovaj lijepi dan. Mogu bi se lijepo otići u planine negdje. To mi je bila želja čim sam se probudio, kad sam vidio sunce. No nebitno, ići ćemo. Plan je sljedeći, za mene. Danas u oko 12 fino klopica neka lijepa, imam doma lijepih stvari, kao što sam jučer spominjao, makrobiotika i zon. A zapravo neću klopati za ručak makrobiotiku, klopat ću Balkan krotiku. Mama je radila neki grah s ječmom, pa ću to klopati. Ne već znam što sam pričao iz energije i tako to, ali bit će dobar grahić. I onda odem lijepo šljakat na poslić, sat vremena malo se provozam po rijeci, napravim neku lijepu dostavicu i poslije toga pićim po izvorsku vodu i malo risnjak, prošetam, predivno. I lijepo se vratim pred večer doma, chillam. Zanimljivo, počnem pričat, nekakve ideje su mi se motale po glavi kao danas je nedjelja, ne bi trebalo raditi, pa sam prvo mislio uopće ne snimat video, pa sam mislio kao javit ću se pa ću kao samo meditaciju baciti, neko disanje, možda ples, pjesmu, bilo šta kao da se posvetimo Bogu, duhu, srcu, nešto u tom kontekstu, ali evo počeo ja brbljati. Počeo ja pričati, govoriti. Trebamo biti svjesni toga koje stvari izgovaramo o drugima i o sebi. I ako primijetimo, dobro se ispraviti. Inače, ja kad sam tek kretao na ovaj moj dio svjesnog puta, ta prva ceremonija mi je dala predivne uvide. Jedan od njih je bio, zaista sam vidio i razumio kako naše misli utječu na cijeli realitet. Znači svaka naša misao ima određenu boju, frekvenciju, ja sam to vidio u boji, i ona se širi, ta frekvencija se širi oko nas u svijet. Mijenja strukturu kamena oko nas, mijenja strukturu svake osobe oko nas. Na toj sam ceremoniji, kad je to bilo, prije nekih 7 godina, baš ću to pogledat. Bilo bi zanimljivo da je bilo prije 7 godina, ali
kao što znamo, imamo te 7-godišnje cikluse u životu. Sam dobio taj uvid i onda prva stvari koje sam počeo raditi svjesno mijenjajući sebe, da pazim na to što mislim. A nakon misli dolazi to što izgovaramo, spells, jer to je već ta misao pretvorena u zvučnu vibraciju koja ima puno. Znači nije isto kad ti netko nešto kaže sa lijepim tonom ili kad ti netko kaže slušaj ti. Dobro, ja sad ni temu iz ovog stanja mogao bi da se baš potrudim, ali ne želim proizvoditi neki onako ton. To je bio jedan jaki uvid koji sam dobio. Drugi jaki uvid je bio, baš mi je to bilo jako, da ja sam tada bio onak pun sebe u to doba, jer zaista sam prošao svašta u životu do tog perioda, moje prvog odlaska na prvu ceremoniju, kad mi se totalno otvorio jedan novi svemir u mom životu. Sorry, mašem s rukom nekontrolirano u kojoj držim mobitel. Jedan od tih, znači bio sam jako samouvjeren jer sam zaista upoznao svakakvih ekipa, društava, prošao sam puno toga. I obično sam imao, znači vozim se u tramvaju i sad neko ulazi u tramvaj i ja već vidim, aha, on je takav, dolazi iz takvog društva, imao sam takve neke priče u glavi sa sobom. Kao ja sad sve znam o njemu, već sam ja sve znam. I jedan od tih prvih uvida mi je bio da zaboravim na te priče. Da zaboravim da išta znam o ikome i ičemu. Tako da to su mi bili neki prvi početni koraci u mom svjesnom radu sa sobom. Da sam svjestan što moje misli rade, da sam svjestan što moj govor radi. I da kad nekog vidim ne stvaram nikakvu predođbu o tome što sam vidio. Znači iskreno najveći izazov su mi cure kod toga. Jer kad neku curu vidim, obično ja odmah, ja imam tu sposobnost da vidim ne samo curu, nego da vidim osobe, da vidim ono što je iza svih programa. I to je uvijek jako lijepo i jako se lako zaljubim. I u cure na muško-ženski način i u muškarce na način mogli biti super prijatelji, mogli bi stvarati nešto, ajmo u neku akciju. Jako sam zaljubljiv zato što vidim to što je iza svih programa. I vidim obično i tu namjeru iz koje netko polazi. Ali nisu namjere dovoljne. Ja, moj dragi prijatelj, je često pričao da put do pakla je popločen dobrim namjerama. I to je istina. Jer samo namjera nije dovoljna. Jer mnogi veliki ljudi su imali zapravo super namjere, a napravili su jako puno kaosa u svijetu. Jako iz one perspektive druge, ako sve to gledamo, sve to za opće dobro. I ovi koji su napravili najviše gadosti, su napravili s jedne totalno druge perspektive najvećeg dobroga za sve nas, da nešto naučimo, da nešto se preispitamo, promijenimo. Ja osobno sam krenuo na nekakav put samospoznaje iz toga što sam vidio kako se cijeli svijet totalno ide u lošem smjeru i vidio sam da nam ne preostaje još puno da živimo kao civilizacija. I to me je ponuknalo da, znači, sve te gadosti, nazovimo to tako, gadosti, ratovi, nesreće, gledam ljudi kopaju znači starci kopaju po kantama za smeće da bi iskopali plastike, da prodaju. Za to isto vrijeme ljudi prolaze, okreću glavu, ne vide ih. Ti isti starci su sagradili cestu po kojoj hodamo. Katastrofa, mene je to sve tako bolilo, uopće to ne mogu opisati, ja sam jako nježan, nježna biljkica. Ali hoću reći tome, znači sve to što s nama izgleda kao, mogli bi to opisati kao negativno u svijetu, zapravo me ponukalo da krenem tražiti
veću istinu, neki smisao, kroz to kako bi to mogao promijeniti, sam počeo dolaziti do toga da mijenjam sebe. Jer prava promjena dolazi kroz nas, ne dolazi kroz nikakve proteste. Mislim, ja sam osobno bio apsolutno buntovan, išao sam na proteste, zadnji sam ostajao na njima i cijenim trud i sve i nemam ništa protiv nikoga, svako nek radi ono što mu treba u životu, da nauči što mu treba. Ali nećemo ništa promijeniti zaista s protestima. Džabe mi protestiramo ispred neke naftne kompanije što buši cjevovode i za plin, za naftu, uništava šume, zagađuje rijeke. Džabe mi protestujemo tamo. Jedini način da to promijenimo je da prestanemo koristiti to. Nema drugog načina. A da bi to prestali koristiti moramo prvo sebe promijeniti. Ja ne pozivam na neki promjenu stila života, jer sam bio na tom mjestu i stalno sam išao iz tog mjesta. To opet nije skladu sa ovim trenutkom u kojem se nalazimo jednostavno. Zašto ga mijenjati kad je tako dobar i savršen? Zašto se buniti protiv onih tamo radnika što lupaju nedjeljom? Kada se ja opustim, ja ih ni ne čujem. Čujem nešto tamo, ali ne čujem, nisam uopće tamo koncentriran, ali zato čujem tu ovo jedva more koje se jedva pomiče kako dotiče stijenu. Ono kako ja vidim svijet je da novi svijet se rađa tako što se mi promijenimo, zaustavimo sve naučene priče, znači te neke, zovemo to familijarne priče, programe, civilizacijske, sve je to tu zmiksano. Civilizacijske, familijarne, državne, svaki dio na ovom svijetu ima neku svoju priču. Zašto je sad to tako? Znači kad se maknemo od tih priča i vidimo kako ja mogu biti bolji čovjek, kako ja mogu biti dobar uzor svom djetetu. Tako se rađa novi svijet, to je nešto kako ja vidim. Mislim da se neće desiti neki magični jumbo mambo, pa će sad zašiftati realitet i mi smo u novom svijetu, iako je to zaista moguće, iskusio sam to više puta. Onako kako ja vidim da će se to zapravo desiti je to da ću ja postati pravi muškarac, da će preuzeti svoju ulogu, onoga što jesam, bez ikakvih ideja o tome. Da ću samim time privući pravu ženu u svoj život i da ću onda da ćemo onda mi imati dijete i da to dijete više neće se na njega prenositi priča šuti sine, nemoj se izražavati, potiskivanje, nemoj osjetiti emociju, ne znam, nemoj istraživati samog sebe. Ne. Bićemo mu podrška. I ja i moja žena. Mislim, kad kažem žena, wow, mislim, vidim neki avion koji tamo slijeće negdje na Krk, ali tak sporo leti. Skoro nestvarno. Wow. Gdje ćemo mu ja i moja supružnica, to je prava riječ. Mislim, ja se ne mislim ženiti u ovom klasičnom smislu riječi više, sumnjam da ću to ikad više raditi jer sam prošao tu priču na taj klasičan način. Ali zaista želim imati supružnicu u životu i majku svoje djece. I da ćemo mi toj djeci biti podrška u odrastanju. Ne nešto da pokušavamo ih skrojiti oko svojih
neispunjenih snova, ideja kakvi bi trebali biti, šta bi smjeli, šta bi ne bi smjeli, tko će ih vidjeti, tko će šta misliti o njima, svih tih priča koje nas prate. Da na taj način jednostavno ta djeca će postati novi svijet. Nedavno sam se baš tog sjetio. Ovu srijedu sam imao jedno predivno druženje, meditaciju. Duh i dah se zove, imate na mom profilu ako zanima, šerao sam taj event. Gdje smo se bavili manifestiranjem, gdje smo zapravo ulazili u taj osjećaj šta zapravo želimo. Gdje mi se pojavilo to što zapravo me i pognalo i pokrenulo u tom smjeru kad sam vidio kako svijet izgleda, da krenem tražiti nešto više. I shvatio sam zašto sam krenuo tražiti više, zato što nisam htio da mi se dijete rodi u ovakvom svijetu. To je zapravo glavni motiv iza svega. I nekako sam to putem malo zaboravio. Ali drago mi je da sam se sjetio šta je zapravo sve iza mog motiva. To je ta obitelj. To mi se uklapa i sad kad gledam i moju natalnu kartu i sve savršeno i kad proučavam cijeli svoj život, moj odnos sa tuđom djecom i sa djecom općenito. Jedan mali savjet za sve roditelje. Kada razgovarate s djecom, nemojte na njih gledati ko na djecu. Gledajte na njih ko na bića koja su na istom nivou kao i vi. Samo su tu došla puno kasnije od vas i sada vi znate nešto malo više o stvarima u kojima se nalazimo. Ali fundamentalno ste vi isti, nisu oni ništa ni manje, ni više, ni titko išta. Tako kada pričamo sa djecom na tom nivou, znači ne da se ja spuštam na njihovu razinu, nego ja jesam na njihovoj razini jer mi jesmo isti, tad se djeca toliko otvore, da taj odnos bude nešto najljepše na svijetu. Probajte zaista, prestanite biti u ideji kako ste vi bolji, pametniji, kako su oni vaši, kako vas moraju slušati. Slušat će vas, ali im objasnite kako normalno, dajte si vremena. Zašto bi vas slušao kada ne zvučiš logično? Nitko neće slušati nešto što mu nema smisla. Cijelo ovo društvo je koncipirano oko nekakvih suludih stvari. Postoji super zakona koji su regulative da bi se lakše kretalo u svemiru, u prostoru. Ali većina toga je totalni nonsens, glupost. Zato što mi nismo u stanju sami sa sobom se dogovoriti, pa moramo imati 1.000.000.001 regulativu da bi se dogovorili. Ajmo doći do toga da možemo popričati jedni s drugima, da si možemo reći u facu, gle, buraz, baš smrdiš. Ili kaj ja znam, baš si mi lijepa. Whatever, da si možemo to u facu reći, da ne moramo, ili gle buraz, tu sam kreirao neki prostor, ti si mi sada tu sagradio nekakvu ogromnu kućerinu, zauzeo si mi pola vrta, pa ti ne vidiš šta je tu, si lud, koji ti je kurac, di si, daj jade, malo spusti se na zemlju, pogledaj gdje si došao i šta radiš. Šta nam treba, brate, 1.000.000.001 regulativa, ajmo se dovesti sami sebi u taj red da se sami reguliramo, da možemo popričati o tome jedni s drugima, direktno. Ti ćeš ljepšu regulativu. Sve što je direktno je brže. Direktno iskustvo je direktno iskustvo. Ako ti imaš iskustvo preko 15 koljena, preko tamo okolo, naokolo, gledam čovječe, ta zemljišta, te gluposti, čovječe, jučer radim dostavu i gledam 10 zgrada jedna do druge i svaka ograđena i sad ja tražim broj, ulazim u jedan dio i sad ja moram skroz tamo ići oko, onako su oni ogradili svoj prostor, totalno glupost, to mi uvijek padlo na pamet kako nam se ptice smiju, kako smo glupi, sami sebi limitiramo da hodamo zbog neke ideje, ovo je naše. Da. Anyway, stiglo je do 20 minuta, ne mogu to prekoračiti. Drago mi je da smo malo popričali. Želim vam predivnu nedjelju, predivan ostatak dana, predivan život i čujemo se uskoro. Pusa, bog!